Dobar dan, poštovani gledatelji. U ovim ljetnim mjesecima i mala mjesta, možemo reći, diljem naše obale dokazuju da mogu pružiti bogat, raznovrsni, što kulturni, što sportski, pa i gastronomski program. Jedno od takvih mjesta je Lovreć, a dokaz koji imaju za to je 27. Lovrečko lito 2026. koje je zaista u punom zanosu. Reći će nam više predsjednik udruge, kulturno-umjetnička i športska udruga Lovreć, skraćeno KUŠU Lovreć, Bože Mustapić. Dobar vam dan. Dobar dan. Za sve gledatelje HRT-a i uredništva. Za početak, bili smo malo u neizvjesnosti, hoćete nam stići doći. Također ste i član vatrogasnog društva. Možemo reći da ovih dana stvarno imate više funkcije odjednom. Kako ste, je li sve u redu, jesu prošli dobro dogovori? Vaše područje Lovreća na svu sreću nije pogođeno ovim groznim požarima. Je istina, član sam isto također društva, član vatrogasnog društva DVD Lovreć. Ja sam nisam bio pogođen požarom, niti naše mjesto, bio je pogođen Omiš. Nažalost, naša postrojba je sudjelovala, moje kolege su sudjelovali. Ja sam bio neka moralna podrška, nisam bio na redu da odem doli, ali oni su to odradili vrhunski. Spasili su što se moglo spasiti i stvarno vrhunski posao odradili svi zajedno sa svim vatrogascima i nadam se da se neće više ponoviti i da će drugi malo misliti o svojim postupcima i da će ostati ipak sve u redu. I član vatrogasnog društva i predsjednik udruge i možemo reći glavni organizator 27. Lovrečkog lita, tako su vas barem meni predstavili. Također 4. Ludrum Fest je bila uvertira u to bogato 27. Lovrečko lito. Možete nam ukratko reći koji je to presjek ovog ljeta i što je ono što nam slijedi? Najavili smo, u pitanju je i sport, i kultura, i gastronomija. Nudite li možda još neku četvrtu granu koja bi posjetitelje zanimala? Sad smo doveli nekako to naše 27. Lovrečko lito u par faza. To je kultura, sport, zabavni dio i gastro-eventi. Što se tiče kulture, to je treći po redu, to je četvrti po redu Ludrum Fest, koji se održava na početku 27. Lovrečkog lita, zapravo na početku svakoga Lovrečkog lita zadnjih par godina. Njegov umjetnički voditelj je Petar Sekeles. On je naš za magisterij završio glume na Osječkoj akademiji znanosti i umjetnosti, te je glavni voditelj toga. Tako što se tiče programa i svega to prepuštamo njemu i nekako vjerujemo da će on to dobro odraditi i uvijek to dobro odradi. Što se tiče samog Ludrum Festa, on je koncepciran tako da se događa kroz nas razne zaseoke u našem mjestu, gdje u svakim zaseocima domaćini tog zaseoka ugoste umjetnike, glumce, moderatore, glazbenike, pa i posjetitelje, te odrade to na vrlo zanimljiv način, pristupačan djeci, ljudima i široj publici. Lovreć je zapravo, možemo reći, ovo Lovrečko lito nekako svojim snagama iznjedrio. Što ste htjeli pokazati svim posjetiteljima? Evo i sami ste sad spomenuli, postoje ti zanimljivi koncepti gdje domaćini ugošćuju i čula sam puno priča gdje su zapravo i izvođači, znači glumci, glazbenici i ostali, ali također sami posjetitelji oduševljeni upravo tim tradicijskim dijelom. Pa gledajte, što se baš tiče tog dijela sa Ludrum Festom i te neke povezanosti, možemo reći, naroda i izvođača i posjetitelja, je to što se dogodi u trenutku kad ljudi tada dođu na taj dio glavnih događaja, kad počinje sama večer događanja, sami dan događanja. Do tada vjerojatno ljudi nisu nekako i povezani toliko, niti znaju što ih čekaju, ni sami glumci, ni sami posjetitelji, ni sami čak mještani tih zaseoka. No jednostavno kad se upoznaju, to nekako krene svojim tokom i ljudi ostaju privrženi tome i čak ih više oduševi ta neka povezanost nego sami čak i događaj. Jel postoji neka tradicija iz vašeg mjesta koja je vama draga, koju rado prepričate ili pokažete posjetiteljima? Tradicija, običaj, što god? Pa postoji puno toga, ali evo, nekako sam ne fokusiram baš na to, zato imamo neke starije osobe, pa možda i mlađe koji to i prate, ali mene se sve sviđa u mom mjestu, da nije toga, vjerojatno ne bi ni bio tu. Pred nama je gastronomski dio Lovrečkog lita, ako se ne varam. Od kojeg do kojeg datuma nas očekuje gastrosajam? Da, za početak smo imali jedan dan iza
finalne večeri naših turnira i koncerta kad je bila gostovala Antonija Čerkez 4.8. Imali smo jedan dan pauze na dan pobjede 5.8. i 6.8. smo imali prvi gastro event na jednoj prelijepoj lokaciji u našem donjem dijelu mjesta, u mjestu koje se zove Opanci, na Bunarima pred Divišće. Smo imali prvi gastro event, a to je bilo humanitarno kuhanje naše udruge koje se zvalo Lovrečko srce na Pjatu i sa tim humanitarnim kuhanjem smo skupljali donacije i poslali to u potrebite svrhe. A za kraj samoga ljeta je ovogodišnji prvi gastro sajam koji smo nazvali Visme u centru Svita. Ako neko ne zna šta je Visme, to je slanina panceta povisme. Neki su upoznati, neki ne. A centar Svita je neki naziv za naše mjesto koje mi koristimo već od davnina kao od milja, zovemo tako naše mjesto i to je sa neki branding poslao što se tiče samog Lovrečkog lita i same udruge, taj hashtag centar Svita. Samim time i naziv Visme u centru Svita, a što se tiče samog gastro sajma, on će 21. i 22. kolovoza, to je sljedeći vikend, okupiti najbolje OPG-ove sa naših područja, te najbolje proizvođače suhomeznatih proizvoda, najbolje vinare u Hrvatskoj i u susjednoj BiH, te usto razne kuhare koje će spremati neke specijalitete poput pasta, bara, nekoga, peći će se janjci, naravno, kako bi to bilo naše mjesto bez janjaca. Biće i dvodnevni glazbeni program, prvu večer će svirati neki tamburaši, a drugu večer nadolazi jedna klapa. Tako da sve u vrhunskoj produkciji ispred prostora nove društvene zgrade u centru općine koja je izgradila nedavno naša općina. Tako da u stvarno vrlo lijepom ambijentu završit ćemo ovo 27. Lovrečko lito i nadam se da će biti pun pogodak i da će i to postati jedna tradicija. Tko su vam najčešće posjetitelji s obzirom na to da ste vi malo ipak više uvučeni u ovaj kopneni dio? Dolazili nekad i ljudi s obale ili preko granice? Pa gledajte sad da točno ispratim odakle ljudi dolaze. Nisam to upratio. Znam da sigurno dolaze ljudi iz susjednih mjesta i cijele Imotske krajine, tako i Cetinske krajine. Split, Makarska, sigurno možda i BiH. I uglavnom svi ti doseljenici, i ne doseljenici, nego iseljenici iz našeg mjesta koji žive u Zagrebu, Splitu, u dijaspori, oni se svi okupljaju tih dana, praktički uzimaju godišnje bolovanje, sto već da budu dio toga, da ne izbjegnu to. Je li onda Lovreć festival koji dovodi kulturu, Lovrečko lito, je li to festival koji dovodi kulturu u Lovreć ili možda festival koji Lovreć predstavlja ostatku Hrvatske? Pa gledajte, mi smo vjerojatno udruga koje svi ostale u našem kraju. Svi smo počeli sa nekim malo nogometnim turnirima. Mislim, naš turnir je zapravo jedan kulturna stvar, jer to je jedini turnir u kojem igraju samo mještani Lovreća i kao sam takav je postao jedinstven. No, nakon toga smo željeli nešto pokrenuti i opravdati naše ime, a što se tiče kulture nismo htjeli samo dovesti neku predstavu da opravdamo ime, nego smo na inicijativu našega Petra pokrenuli Ludrum festival, koji je zaista postao pun pogodak i jedna super uvertira u ovo sve što prolazimo kroz ljeto. I lokalni ljudi sudjeluju u festivalu, jesu li samo publika ili se uključuju kao i dio festivala? Spomenuli ste ove OPG-ove, ali osim toga? A što se tiče Ludrum festivala, naravno lokalni ljudi su i posjetitelji, a lokalni ljudi su i pomogači. Osim nas u udruzi, kao što sam spomenuo, u svakom zaseoku mještani tog zaseoka pokušavaju udomiti dobro te ljude koji dođu, pripremati im hranu, spizu, pripremiti sami prostor za izvođenje. Tako da mislim da ljudi to dobro odrade i shvate u svoju ulogu zaista ozbiljno. Kako ste se uopće odlučili za taj koncept da Lovrečko lito zapravo nema jednu pozornicu, nego ste cijeli Lovreć i zaseoke pretvorili u jedno veliko kulturno mjesto? Pa gledamo da ne idemo na neku centralizaciju toga svega, da se sve okupi u nekih 200-300 kvadrata, nego da svaki dio mjesta prodiše kroz te ljetne dane koliko god mi možemo dati od sebe i koliko god mjesto može dati od sebe da bude popunjeno sve u našim mogućnostima financijskim i ljudskim i resursnim. Koliko sam vidjela program, bilo je i radionica. Jesu li djeca uključena? Imaju li ona svoje mjesto na Lovrečkom litu? Naravno. Pa na djeci ostaje svijetom i tako govorim. Djeca su uključena u sve aspekte Lovrečkog lita. Od Ludrum festa gdje sudjeluju neki radionicama koji su za njih priklane. Ja ne mogu sad djeca ni ispratiti
sve ovo što ide do kraja, što je na vrhuncu, tako isto kroz turnire, tako isto kroz sve djeca su uključena. Pa makar ako treba otići po loptu. Eto. Vi ste mlad čovjek ostao u jednoj manjoj sredini, ako smijem reći. Je li možda upravo ovakva vrsta festivala, ovakvo angažiranje u kulturnim sportskim aktivnostima možda jedan od načina kako da više mladih ljudi ostane u manjim sredinama? Pa gledajte, ja ovako kao stanovnik Lovreća ostao sam tu jer tu volim, mislim, zapravo Lovreće je vrlo jednostavno i lijepo živjeti. Sve vam je na dohvat ruke, gdje god krenete tu se za neki sat vremena. Svijet je napravio, sve vam je stvarno na dohvat ruke i gdje god živite, važno je samo da živite tamo gdje volite, a sve ostalo možete uspjeti u životu i iz malog mjesta pošto je Lovreć. A što se tiče života u Lovreću, Lovreć je prije kojih 10 godina bio jako raseljeno mjesto, otišli su ljudi dosta u dijasporu, dosta u Split i Zagreb, ali ljudi se polako vraćaju i mi stvarno osjećamo da se ljudi vraćaju, pa evo sigurno mojih 10 prijatelja se vratilo. Kako vam je dovoditi profesionalne umjetnike? Spomenuli ste i neke od pjevača, spomenuli ste glumce, ovaj gastro dio je tek pred nama. Kako se slažu te suradnje? Imate li možda neku suradnju s nekim pjevačem ili glumcima koji još niste ostvarili pa priželjkujete za dogodine, za 28. Lovrečko lito? Pa gledajte, to nekako kad krenemo skuplja, krenemo ambiciozno skupljati ljude za to, ambiciozno zvati i osjećamo se kao da smo New York. Mi to smatramo da možemo uz vrhunsku produkciju, vrhunsku organizaciju, sve se može napraviti, pa tako oni kad prepoznaju to, sigurno će i doći. Što se tiče glumaca, na Ludrum Festu su bili svi najveći glumci skoro lovrečke scene, hrvatske scene. Rekli ste, vi ste kao New York, u redu je. Dobro, evo, malo sam postao, kako se to zove, subjektivan. Neka. Što sam htio reći? Bili su tu Vedran Mlikota na otvaranju festivala koji nam je sa svojim glumcima za Gvozdu i poklonio našu jednu predstavu. Bio je tu lani, to jest ove godine Milan Štrljić, bio je svake godine dođe Lovre Kondža. Trebali su ove godine doći Goran Navojec i još neki, ali nisu mogli zbog svojih obaveza na nekim drugim festivalima. Nadam se da će se to ostvariti. A što se tiče pjevača, ja mislim da je u nas dosta toga, čak 90% hrvatske estrade je pjevalo. Sad se možemo jedino ponavljati, ali valjda će neko doći opet, neko dobar. Što vam je do sada, evo rekli ste, puno je suradnji već ostvareno, puno uspomena ljudi nose iz Lovreća upravo zbog ovog festivala. Je li za vas bio neki do sad najemotivniji trenutak, možda neki komentar iz publike ili neka dobro, lijepo ostvarena suradnja kad ste pomislili, zbog ovog vrijedi svake godine se ponovo potruditi, dovući ljude, pozvati? Pa bude puno kritika, bude puno dobrih komentara, bude tu svega, ali možda što me dojmilo sad najviše ove godine, to mi je ostalo u sjećanju, kad je bio jedna utakmica dječjeg turnira, jedan dečko je tu bio, mislim čak iz Splita ili Zagreba, kad je izgubio utakmicu, plaka je užasno i vika, ja to volim, ne želim gubiti. Mi smo poklonili dres naše udruge i on se osjeća ponosno kada mu je cijeli svijet darovan. I to je vjerojatno ove godine što me najviše dojmilo. Ima li nešto možda što biste mijenjali do godine, nešto što se nikako ne smije promijeniti, ono što smatrate da je pečat festivala, da mora ostati i barem u nizu godina pred nama isto? Gledajte, mi smo došli na neku razinu gdje smo možda okupili sve što trebamo imati u sklopu našeg Lovreća lika, svemu što smo težili. Kroz zadnjih par godina smo išli da dignemo to na marketinški visoku razinu, da brendiramo samu manifestaciju, da bude moderna u današnjim gabaritima, kako to i sve rade ove veće manifestacije, top manifestacije u Hrvatskoj i svijetu. Nadam se da ćemo to uspjeti u našim mogućnostima koliko god možemo i ljudskim i što sam rekao financijskim. Ali što se tiče bili nešto mijenjali, vjerojatno želimo nešto doraditi da to bude cakum pakum, ali vidit ćemo ako se nešto dosjetimo, neke dobre ideje, nešto ubacimo novo. Nekako uvijek dobijemo komentar da se za sport još nekako navuče, nađe, ali kultura uvijek nekako malo zaškripi, zašteka s financijskim dijelom i strukturiranjem. Koliko je teško financirati kulturu u manjoj sredini? Kako se vi s tim nosite?
što se tiče financiranja kulture u manjim sredinama, to je jako teško jer ono što mi želimo dovesti da bude top našim posjetiteljima, to dostiže jako velike cijene i samim time naš festival se organizira na kontaktima, na dobrom prijateljstvu, na nekim ustupcima u cijenama i sve pokušavamo dovesti da to bude u našim mogućnostima dobro, ali evo, svake godine pokušamo podignuti budžet i podignuti neku želju za time, tako da ja mislim da će to biti dobro, da je sad sigurno dobro, ali bit će još i bolje. Je li imate osjećaj da se ovakvi projekti dovoljno vrednuju? Pa čak i na početku, kad je počeo taj Ludrum Fest, imali smo neku, pa realno ima i Petar, imali smo i mi neku, nismo osjećali da će se to toliko dobro prihvatiti, pa je na kraju taj prvo izdanje Ludrum Festa bio pravi boom i ljudima se svidilo. Svakako, ne sviđa se svaki dio umjetnosti svakome posjetitelju, ne može se svakome ugoditi, ali eto, uvijek se nađe za nekoga nešto, nikad se nikome ne može sve svidjeti, ali ja mislim da je to dobro prihvaćeno i ljudima se sviđa, ljudi dolaze i to je najbitnije. Kad biste morali, evo, nekome koga možda još do sad nismo zaintrigirali, zainteresirali, a možda će biti u blizini u nastavku ovog ljeta, u blizini Lovreća, možda će moći svratiti do ovog gastrosajma ili će možda dogodine biti negdje u tom dijelu. Ako ga do sad nismo zainteresirali, kojom jednom rečenicom mislite da ga možete pridobiti? Zbog čega vrijedi doći u Lovreć? U Lovreć vrijedi doći zbog dobrih ljudi, dobre atmosfere. Lovreć je stvarno mjesto koje ostave na vas stvarno jedan veliki trag. Bila je jedna emisija davno na HRT-u, možda 95. 96. zvala se Cvit Imotske krajine i tu su bili u dio emisije svi veliki poznati Lovrećani koji su tada bili poznati na nekim funkcijama i tako. I kroz tu emisiju, ako je možda pronađete negdje u arhivi, možete vidjeti što tim ljudima znači Lovreć i kako su ti ljudi prenijeli Lovreć u svijet i stvarno ne kažemo džabe ono centar svita. Ovo je bilo više od rečenice. Posjetite nas. Ovo je bilo više od rečenice, ali ne smijemo vam zamjeriti. Ipak ste nam došli gostovati i na vaš rođendan. Sretan rođendan, sve najbolje vam želimo, evo, i mi, ekipa s HRT-a. Hvala puno na čestitkama. Hvala na gostovanju i sretno u nastavku Lovrečkog lita. Čujemo se dogodine. Hvala. Čujemo se. Doviđenja. Poštovani gledatelji, sve ste čuli, Lovrečko lito u nastavku do kraja kolovoza, a u 28. izdanju dogodine. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak dana uz programe HRT-a.